Najveća osnovna škola u Republici Hrvatskoj nije u Zagrebu, niti u Splitu, niti u nekom drugom velikom hrvatskom gradu. Najveća škola u Hrvatskoj koju je ove godine upisalo 1290 učenika i učenica nalazi se u središtu Istre, točnije u Pazinu. Povodom početka nove pedagoške i školske 2022-2023. godine, prvog dana rujna u Velikoj vijećnici grada Pazina održana je konferencija za medije na temu odgoja i obrazovanja. Na konferenciji je istaknuto kako u novu pedagošku godinu u odgojno-obrazovne ustanove na Pazinštini kreće 2804 djece i učenika i učenica, od čega na području grada Pazina 1970, a na području okolnih 7 općina još 834 djece i učenika, koji se nalaze u sastavu Pazinskog vrtića i osnovne škole. Broj učenika se, evo nekako se u matičnoj, dakle u školi ustalio. Ovu godinu imamo taj jedan manji pad učenika, odnosno veći pad učenika u područnoj školi Lupoglav. Tako da imamo ondje jednu kombinaciju, imamo svega tri prvašića upisana, ali to je evo takva godina, drugu godinu se vraćamo opet u one njihove standardne brojke, ali imamo u matičnoj školi u Pazinu jedan razredni odjel više, tako da imamo evo nakon dugo vremena prvi D razred i evo našli smo neki prostor, našli smo prostor za njih, ali evo prostor nam je ono što je problem, jedan od problema koji muči našu školu. Pazinski će prvašići nakon tradicionalnog prijema za prvi dan škole i dobivanja uputa posaditi svatko svoje stablo. Istaknuo je tako Štefanić i dodao kako učenici imaju mogućnost korištenja i produženog boravka. Tempo života i stil života se značajno promijenio, potrebe za produženim boravkom su sve veće, roditelji rade duže, djeca ipak shvaćamo da prvi, drugi razred, teško dijete u 12 sati već ostaviti negdje samog. U skladu sa mogućnostima grada Pazina i okolnih općina tražimo, dakle, postoje organizirani produženi boravak u matičnoj školi i većini područnih škola. Dio financiraju općine, dio financiraju roditelji. Dakle, potrebe djelatnika. Najavio je Štefanić i minimalno povećanje cijena školskih obroka, pa će tako od ponedjeljka roditelji morati izdvojiti nešto više za marendu koja će porasti za 3 kune, te će sada iznositi 13 kuna, a za ručak u produženom boravku plaćat će se 15 kuna umjesto dosadašnjih 13. U pazinskim školama nastavlja se i s projektom osiguravanja pomoćnika u nastavi Pazin inkluzivna škola 2, preko kojeg će u školskoj godini 2022-2023. biti zaposleno 18 pomoćnika u nastavi za 18 učenika i učenica s teškoćama u razvoju.